divlja močvara uz selo i izletište. Nalazimo se na krajnjoj sjevernoj točki Hrvatske u Međimurju. I tu u Međimurju i naša najgušće naseljene županije imamo ovakve divljine. Ovo je žabnik, mlin na Muri. Ovdje vrbe rastu iz vode, evo plašili smo jednu divlju patku. Stvarno vrlo prostrana, ovo je jedna od najvećih močvara u Međimurju. Vidi se da ima puno lopuća, puno vrba, stvarno je jako dobro stanju, ima života. Tamo imamo patke, vidim, plovi liska, retenca su sve posvuda, ovdje sve vrvi od života. A Međimurje je naša najbogatija i najnapučenija općina. Ovdje imamo jedan potopljeni čamac, čun. Nekoliko novih čamaca. Evo tu se vidi kako se vretenca pare. Pogledajte koje je prostranstvo močvare. I još se tamo selo prostire. Znači, ovo je jednostavno najjačih močvara u Međimurju. Jedna od najjačih prirodnih područja koja su stvarno jako dobra, jako važna biološki. A zapravo nalazi se u selo. Močvara je zapravo bivši murski rukavac. I jednostavno ljudi su uz nju uvijek živjeli, lovili su ribu, imali su ostale pogodnosti i zapravo močvara mi nikad nije smetala. Tako da se močvara i sačuvala. Ova se biljka zove vrbica, česta je uz ovakve vlažne močvarne površine, nalazimo i uz rijeke. Jako je lijepa i uvijek privlači svojim cvjetovima puno leptira, ostalih kukaca. Jedan divan dio kreole. Površina je bogato zarasla sa lopućom i sa lokvanjom. To su ovi listovi plutajući, jajasti. I to su savršena podloga za brojne druge životinje, recimo vretenca. Tamo smo plašili, mislim, jednu čaplju. Ali njima to nije problem, čapljima. Čaplje žive tu kod ljudi, preko puta sela. Odo sam malo dalje, ribare. Tu nema lova, nema nekog velikog uznemiravanja, dolazi jedno ribiči, tako da su te ptice navikle. I to je zapravo dobra stvar. Smo drugdje, na drugim mjestima ptice lete, divljaju kad god, samo namirišu čovjeka. Naravno, ptice prije svega vide, ne miriše. Nemojte me uzimati. Tamo, na jednom potopljenom stablu cijelo biti pataka. Baš su se fino poredali na stablu i sad se malo suše, odmaraju. Tamo liska plovi. Lastavice, čuje se djetlić. Stvarno je ovo jako bogato, jako lijepo mjesto i valja ga se štititi prirodno, odnosno valja ga se čuvati. Zaštićeno već je, u sklopu regionalnog parka. Njima pravila javna ustanova zaštićena područja Međimurske županije. Svaki čas, pohvale. Ovi su biljke žute perunike, one su sada već osvale. Imaju jako lijepe žute cvjetove, ali su u početku svibnja, sada je sredina. I botanički je ovo jako važno, jako zanimljivo. Naravno, biljke su osnov svega. Ovdje imamo tipičnu floru ovakvih mrtvica. Prvi red, imamo prvi red. Ovo je popularna šuma vrbe topola, tipična koju nalazimo uz moru. Onda imamo šikaru drugih vrba, recimo vrba rakite, to su niže močvarnije vrbe. Potom imamo trsku, pojas trske. I konačno imamo otvorenu vodu, ali ta isto voda nije čista, nego u njoj nalazimo biljke koje mogu biti plutajuće, ali ne ukorijenjene. Lopuće lokme su biljke koje su ukorijenjene, ali imaju plutajuće listove. Međutim, neke druge biljke samo plutaju, nemaju korijen koji ide do dna rijeke. Imamo neke biljke koje su totalno pod površinom vodom, recimo to je krocanj ili resa, samo svjetići za vrijeme cvatnje vire van, onako sitni cvjetići. Znači, ova je voda potpuno ispunjena od dna do površine sa biljem. I to je naprava podvodna džungla. Vidite, tamo se recimo vide ribe okolo i to su stvarno savršeni preduvjeti za razvoj triba. Debeli sloj trske. Trska raste ovako u mutnoj vodi. Evo. Patake. Ovdje su tu
ličinke žaba, odnosno punoglavci. Isto, trska zapravo hotel, ja joj zovem hotel zato što tu živi toliko vrsta bića, recimo trstenjaci, ptice koje se gnjezde, skrivaju brojne vrste ptica, životinje ostalih milina, stvarno jedno bogato područje. Ovo su tipične šaranske vode, znači imamo šarana, štuku i slične vrste riba, na radost ribiča naravno. Ovaj dio, kao što to vidimo, malo počišćen. Naravno, to su dvorišta ljudi. Ljudi dolaze živati, pecati. To nije nikakav problem. Druga strana je očuvana, divlja, lijepa. Reći da je danas jako vruće. Ovdje na suncu je plus preko 30. Seć neki vjetrić. Ali bolje je to nego biti preko. Tamo vladaju komarci. Kasnije ćemo vidjeti kako to je. E, ovdje dolazimo, kako bi rekli, Dalmatinci, do ribičkih pošti. Vidi se kako je obala počišćena. Imamo ovakve mala mjesta, male moliće. Sad je još prije podne, pa nema nikog. Zato sam je došao da ne znamiram ljude. Ali već sam rekao, ovo je popularna ribička destinacija. I mislim da se tu lovi dobri komandi riba, ali neka mi neki ribič ispravi. Nisam ribič. Evo, ribički dom. ŠRD Čikov. Čikov je jedna zanimljiva vrsta ribe. Mislim da ćemo doći kasnije. Sad je zatvoreno. Ali evo, neki od ulova. Opa, stvarno dobri. Ovog mjesta se vidi kako zapravo ova mrtvica nije ravna, nego je polukružna. Ti kako zapravo ona ima u oblik. I šta taj u znači? U znači da je to zapravo nekad bio meandar rijeke Mure, koji je sada odsječen. Znači takvi meandri mogu biti seći prirodnim putem, jednostavno rijeka preskoči kad je stoliko meandra naraste, ili umjetnim putem ljudi su ga jednostavno htjeli se riješiti, izravnati rijeku, ubrzati plovni put ili šta god. Ostali su takve mrtvice. Nekad davno prirodnim putem su nastale mrtvice prirodnim putem. Jednostavno, rijeka ih ostavljala i lijevo i desno uz put. Imala je meandre, ali imala te mrtvice. Na engleskom se to zove Oxbow Lake. Jedan mostić. Mostić je to na mjestu gdje se odvaja rukavac od mrtvice. Ima i toga. Naravno, kako je to nekad bio glavni tok, od tog glavnog toka su se odvojali rukavac. Sada više nije glavni tok, nego je mrtvica, ali sve jedno rukavice dalje ostalo. I to je to ono bogatstvo, voda posvuda isprepletena. Bila je jedna pastirica na mostu, malo smo je potjerali. Ovaj most je za ribiče, vidi se kako je tu posloženo, baš sve je počišćeno. Zato nećemo ići dalje. Sad idemo malo do Mure. Sad idemo prema Muri, ima čak i put, put koji vodi do Malina. Evo nas u pravoj džungli, pravo murskoj džungli. Biljke meni preko glave. Ovo je inače jedna invazivna vrsta biljke. Došli iz Amerike. U doba ljeti ovo je stvarno nemilosrno mjesto. Pogledajte kako je to džugletina. Ima komaraca, već zuje oko mene. I nisu ni malo milostivi. Tako da, nadam se da ih ne bude previše. Jednu godinu ja to nisam mogao disati kad smo radili istraživanja iz vodozemaca Gmazova. Evo već zove oko mene, malo sam na špricu iskreno rečeno i ovdje se ne bi moglo disati i živjeti. Tako da, opres. Ovdje preporučam izlete proljeće. Smo oko 1. maja, ovdje je savršeno, predivno je. Jedno staro stablo koje je davno svoje živjelo. I sada tu pomalo truli,
nastaće njega humus, a za to vrijeme je izvrsno mjesto gdje odrastaju mnoge ličinke, recimo kornjaša i tako dalje. Znači nije to samo nekako mrtvo drvo. Evo i na kraju, evo nam Mure, rijeke Mure. Ima je dosta smeđa, padala je dosta kiša uzvodno. Naravno, Mura dolazi iz Austrije, gdje je izvire, u visokim turama. Ali inače, kad i nije visok vode, stane uvijek nekako blatnjava rijeka. Njene obale, za razliku od Drave gdje ima puno šljunka, su pak muljevito blatne. Ima naravno i šljunka ovdje, ali Mure je muljevite više. Preko je Slovenija, znači granica. Ne možete preplivati preko, pogotovo sada, kada se svi malo paranoidni zbog izbjeglica. Ali bomo bi kupanac dobro došao u ovom vrućem danu. A moram biti obučen upor zbog komaraca, to je ono najgore u džunglama. Koliko god je, čak i tu sjena, ali vruće, nema skoro ništa vjetra. Ali da se skinem, komarci bi me izjeli. Ovako me pikaju. Evo, tamo u daljini je mlin. Ajmo vidjeti mlin, jedan pravi murski mlin. Vidite, muljevite, odnosno blatne obale u rijeke Mure. Ovdje privremeno je ona malo počišćena zbog nekih razloga. Blizu je mlin taj i interpretacijski centar. On je ništa, odnosno kilometar. Ali prijemo jednu prepreku, jedan mali rukavčić koji je zapravo povezan sa mrtvicom. Skočit ćemo. Čak nije veliko blato bilo. Nekad koristili zemljevanje žita, nekad bez struje, bez morenih mlinova. I naše rijeke, čak i one nizinske, Drava, Mura, bili su prepuni mlinova. Mislim da je jedan francuski izviđač Napoleonov, kada je Napoleon planirao osvajanje ovih zemalja, poslao uhodu koji zbroja, mislim, nekoliko stotina mlinova na rijeci Dravi ili Muri zajedno, nisam siguran. Nije ti bitno. Znači nekad su mlini imali jako veliku važnost. Danas su oni zapravo samo ostaci prošlosti. Ovi mlin zapravo ne melje, iako se kreće, nego je to zapravo replika, to je obnovljen mlin koji je turistička zajednica napravila, ali jako dobro prikazuje kako to nekad funkcioniralo. To su plutajući mlinovi, znači nisu na zemlji, nisu čvrsti kao recimo u krčkim rijekama gdje su ti mlinovi bili na rubovima slapova, nego koriste protočnu snagu vode. Ovo je novi interpretacijski centar, pravi mali muzej. Evo, to je bilo to sa ovog kutka Hrvatske. Nadam se da ćete posjetiti mlin. Stvarno, ne samo mlin, nego žabnik i močvaru i sve ovo. Isplati se. Doviđenja.